Djeca su dragocjen poklon s neba. Najljepše blago svakog čovjeka. Svako dijete je dar, blagoslov. Ona nam donose radost, osmijeh, bude u nama nježnost. Sva su djeca posebna na svoj način. Neka su više posebna, trebaju više pomoći, više vremena, više ljubavi. Pokušala sam sa svojim djetetom učiti koristeći knjige, ali on je želio slagalice. Pokušala sam ga naučiti pomoću riječi, ali one su za njega bile nečujne. Očajno sam se pitala kako da me moje dijete razume. A onda je on u moje ruke spustio najdržeg medu i rekao: "Dođi, igraj se sa mnom." Ovu djecu je potrebno kroz igru s puno ljubavi učiti i ulagati veliki trud u otkrivanju njihovih mogućnosti i sposobnosti. Ova djeca uistinu dotiču srca svih onih koji im se približe. Treba imati mnogo strpljenja sa njima i pružiti im beskrajnu ljubav. Mnogi ljudi, nažalost, na ovo djecu ne gledaju kao na ostalu. Ja ću vam reći kako ih ja vidim. Kada gledam na njih svojim srcem, vidim djecu koja vole svoje roditelje, prijatelje i svijet oko sebe. I vi ćete to vidjeti ako na njih budete gledali srcem punim ljubavi. Vidim djecu koja žele da vole i da budu voljena. Voleti ih zbog onoga što ona jesu. Ako ih vidite na ulici, igralištu ili u prodavnici, možda vam neće izgledati kao i svaki drugi dječak ili djevojčica. Ukoliko pokušate uspostaviti kontakt sa njima, može se desiti da vas uopšte ne pogledaju, potpuno vas ignorišu ili reaguju tek na duže insistiranje. Čuju vaše pozive, ali možda vam ne odgovaraju jer ne govore. Ako i govore, može se desiti da o sebi govore kao o nekom drugom ili da stalno ponavljaju iste riječi. Teško im je u gužvi. Oni imaju pokrete, interese i navike koji su vama nerazumljivi, a koji ih smiruju. Nekada mašu rukama, igraju se prstima, njišu se. Znaju se zaigrati, ali oni se igraju na drugačiji način. Često se igraju sami. Ponekad se igraju istim stvarima i to uvijek na isti način. Podstaknemo ih na zajedničku aktivnost. Ako im damo priliku, uvijek će nas iznenaditi nekom svojom vještinom, iskrenošću i toplinom. Thank you.
mi želimo da živimo sa vama, a ne pored vas.